Znači, od mikrobendova do bendinga za cijeli ton ili 2 tona. Jel? Jedna od također bitnih stvari, gdje god imate dugačke tonove, znači, sve što je duže od osminke, znači četvrtinka, polovinka, cijela nota, bam, vibrato. Gledajte sad jednu stvar, ako vi imate neku melodiju koju svirate ovako, znači hladnokrvno, to tako i zvuči, to tako realno i zvuči. Ali ako vi tu melodiju svirate sa laganim drastičnim bludnim tonovima, znači zvuči ipak daje nekakvu više feelinga, više melodije. Čak taj vibrato može dati više melodije. Vibrato, znači sada, kombinacija vibrato bending. Jako interesantna stvar. To možete isto na vrlo jednostavan način izvježiti. Dakle, ono što su jako bitne stvari kod tog string bendinga u kombinaciji sa vibratom, da uvijek pogodite točan ton koji želite pogoditi. I da taj vibrato bude također ritmički riješen dobro u tom bendingu. Znači sad smo prošli u biti neke osnovne elemente, znači prošli smo malo vibrato, malo smo prošli string bending. Sad bi ja da lagano krenemo na paterne. Paterne su vam u biti mali uzorci, mali semplići, mali uzorci nečega čega recimo gitaristi dosta često koriste u svirci, kao neka vrst alata. Imate dosta gitarista koji sviraju samo u paternama, ima dosta gitarista koji koriste onako 50% paterni, 50% svojih ideja. Ima gitarista koji koriste samo svoje ideje. Na vama je sad da odlučite koju ćete varijantu izabrati. Jako dobra je kombinacija za početak izabrati, znači, način, znači 50% paterni od drugih gitarista, 50% vaših vlastnih ideja. I naučiti, znači, to kombinirati. Znači, prva paterna koju smo mi odradili danas je izgledala ovako. Sada ćemo probati malo drugačije. Evo, probat ću malo sporije.
sljedeća, znači sljedeća paternica bi izgledala ovako, znači jedna jako jednostavna paternica, isto trijelska. Tako. Sada ćemo pokušati malo ići šire. Jedna vježbica koju sam u biti ja sebi sam napravio, malo je pomaknuta ritamski, znači nije baš pretipična. U ovoj vježbi se u biti radi što je jedan krug tonova je u biti u jednoj ritamskoj skupini, a sljedeći krug je u drugačijoj ritamskoj skupini. Kao što ste mogli vidjeti, ja sam istu paternu svirao tako što sam je pomicao za pola tona na više. Ovaj način vježbe će vam učiti da sve svoje paterne, sve ono što ste vježbali do sada, možete, znači, budete u stanju odsvirati na cijelom vratu. To je jako bitno. Mislim, jedna stvar, meni su otišli pragovi bili na početku, baš na ovom dijelu sam sve svirao na ovom dijelu. Svate pa čekaj malo, bilo bi dobro da ja i odsviram to i na cijelom vratu, pa da ih mi onda odu na cijelo, da ne moram baš mijenjati samo pragove na ovom dijelu, pa rađe da ih mijenjam na cijelom vratu. U biti to malo smiješno zvuči, ali to je u biti istina. Uzmite jednu paternu, bilo šta što ste sad vježbali i krenite jednostavno. Ja sam samo figurativno pokazam, ali bitno je da svaku paternu ponovite točno. Znači, istu stvar možete i ovdje. Znači, jako bitna stvar je sve što izvježbate na jednom dijelu vrata, izvježbate na nekom drugom dijelu vrata. Znači, također i ovaj što
sad smo prošli neke osnove bluza. Vježbajte, igrajte se, kombinirajte, to je ono što vam mogu preporučiti. U sljedećoj video školi ćemo malo više reći o tehničkim stvarima koje su vezane za ovu tehničku prirodu pentatonike. Bilo mi je jako drago i lijepo družiti se s vama. Thank you.